Dobar večer. Ime Drage Britića ostaće kao pojam autora stihova koje su uzglazbila naša najveća imena zabavne glazbe. Točnije, Drago Britvić, ko autor je kapitalni skladbi kojima je definiran identitet hrvatske zabavne glazbe. Njegovi su se stihovi prirodno udomili u glazbi predstavnika Zagrebačke škole šansone, pa se samo možemo sjetiti Špišićeva Bicikla ili Kockara, Hegedušićeve Nedjelje u predgrađima, Ponekad mislim, Razgovara zemlja stara. Uglazbljivali su ga skladatelji međusobno različitih rukopisa od Arsena Dedića u skladbama Vrtovi malih kuća, Mala iz trećeg B, Po Draga Šlasi, Zdenko Runjić u Ja ne mogu drugo nego da je ljubim, zatim Đelo Jusić u Pusti da ti leut svira, Kad zazvone Dubrovačka zvona, Alfi Kabiljo u Svijet je velik, Tvoja zemlja, Alfons Vučer, Siniša Leopold i da ne nabrajam dalje. U suradnji s dugogodišnjim kolegom Stjepanom Mihaljincem, Drago Britvić dao je pečat nizu velikih hitova, od malo prije otpjevane Proplakaće zora do Noćas ćemo zemlji ko materi reći ili Odvest ću te na vjenčanje. Njegov potpis nalazi se na mnogim klasičnim skladbama iz pjesmarice hrvatske popularne glazbe, a samo njihov manji dio čuli smo večeras. Institut hrvatske glazbene industrije nedavno je dodijelio posthumni porin za životno djelo Drage Britvića, a ovim programom, zahvaljujući se na svemu što je hrvatskoj glazbi dao pokojni pjesnik, pokušali smo ostvariti samo jednu od mogućih pogleda na njegovu veliku ostavštinu. Ja pozivam gospodina Sašu Britvića